Na javnom natječaju na rok od 4 godine do sada je izabrano 5 trgovinskih atašeja koji će interese hrvatskih gospodarstvenika zastupati u Beču, Milanu, Ljubljani, Minhenu i Chicagu. Oni će pomagati hrvatskim izvoznim tvrtkama na stranim tržištima, a među zadaćama im je i unaprijediti izvoz. Atašeji su se prije odlaska pripremali 3 mjeseca, a prošli su i diplomatsku akademiju. Radi se o ljudima koji su profesionalci u svojim aktivnostima pomoći našim gospodarstvenicima u povećanju izvoza i isto tako lobiranja za Hrvatsku kao zemlju za strane investicije. Mi smo danas došli ovdje u Osijek u sklopu programa pripreme tih trgovinskih atašeja, gdje u suradnji sa Hrvatskom gospodarskom komorom obilazimo i regije Hrvatske i predstavljamo se sa time što mi možemo napraviti. Novi trgovinski atašeji upoznali su se danas potencijalima Osječko-baranske županije te ostvarili kontakt s poduzetnicima koji su zainteresirani za izvoz, ali i s onima čiji su proizvodi već na tržištima izvan Hrvatske. Austrijanci su i do sada u Hrvatskoj bili najveći investitori. Što se tiče ovog područja Slavonije, oni su jako zainteresirani za biološku proizvodnju. Oni sami su i najveći proizvođači ekološke hrane u Europi i to puno više iznad evropskog prosjeka. Oni proizvode 20% ekološki proizvedene hrane i u razgovoru do sada s njima i sa predstavnicima njihovih gospodarstava u Hrvatsku, oni su jako zainteresirani za to područje. A velike potencijali na području obnovljivih izvora energije, kontinentalnom i medicinskom turizmu. Atašeji su posjetili nekoliko mjesta u Osječko-baranjskoj županiji u kojima su najveće tvrtke izvoznici, ali i potencijalni izvoznici. Često se govori da Hrvatska nema izvozne proizvode, no međutim mislim da to ne znamo dok doista nismo pokušali. Ponekad manji poduzetnici imaju kvalitete, ali pomalo se ustručavaju od stranih tržišta, možda nemaju certifikate ili nisu jezično verzirani i sada po prvi put će dobiti potpunu podršku. Ovaj projekt već je pokazao dobre rezultate i veliki interes poduzetnika, tako da od ove jeseni kreće i novi natječaj za trgovinske ataše na drugim svjetskim destinacijama.